gosti, dragi profesori. Srdačno vas pozdravljamo i želimo vam toplu dobrodošlicu u našu školu povodom otvorenja multimedijalne učionice za njemački jezik i ulaska naše škole u projekt Škole partneri za budućnost pod pokroviteljstvom Veleposlanstva Savezne Republike Njemačke i Goethe instituta. Ovo proglašenje je prvo u nizu svečanosti obilježavanja 90. obljetnice osnutka gimnazije u Ogulinu. Nadamo se da će vam se svidjeti naš program. Ured za akademsku razmjenu, Ured za pedagošku razmjenu te Goethe institut. Cilj ove inicijative je stvoriti mrežu od najmanje 1000 partnerskih škola diljem svijeta, što bi kod mladih stvaranje uvjeta za učenike da što bolje upoznaju njemački jezik i kulturu i to kroz atraktivne nastavne programe. Želim vam svima dobar dan i dobro nam došli. Herzlich willkommen. Izuzetna mi je čast i zadovoljstvo na početku današnje svečanosti pozdraviti vas sve ovdje. A posebno pozdravljam veleposlanika Savezne Republike Njemačke u Hrvatskoj, gospodina Bernda Fischera. Savjetnicu za kulturu pri veleposlanstvu, gospođu Štefani Noc. Gospođu Birgit Milhaus, ravnateljicu jezičnog odjela pri Goethe institutu u Hrvatskoj. Gospođu Klaudiju Piling, savjetnicu za nastavu. Gospođu Hani Geiger, voditeljicu projekta Škole partneri za budućnost u Hrvatskoj pri Goethe institutu. Sa zadovoljstvom također pozdravljam gospođu magistru Veru Šutalo, načelnicu Odjela za gimnazije i umjetničke škole Uprave za srednje obrazovanje Ministarstva znanosti, obrazovanja i športa. Gospođu Jasenku Đenović, ravnateljicu Uprave za predškolski odgoj i osnovno obrazovanje. Gospodina Ivana Banjavčića, dožupana Karlovačke županije. Gospodina Željka Šančića, pročelnika Ureda za prosvjetu, kulturu, šport i informiranja Karlovačke županije. Gradonačelnika grada Ogulina Nikolu Magdića sa dogradonačelnicima. Članove gradskog vijeća. Gospodina župnika i dekana Ogulinskog Tomislava Rogića. Ravnatelje ogulinskih škola i škola koje gravitiraju našoj, nastavnike i profesore njemačkog jezika, članove školskog odbora, vijeća roditelja, vijeća učenika, kolegice i kolege profesore, učenike, naše stručne suradnike i sve vas koji ste ovdje k nama došli, a nisam ih poimenice spomenula. Školske godine 1919-20. po odluci bana Matka Laginje od 5. rujna škola je osnovana, a 13. listopada započela je nastava u staroj gimnazijskoj zgradi. Danas škola Ivane Brlić-Mažuranić. Ova današnja svečanost prvi je događaj kojim obilježavamo ovu obljetnicu. Svojim postojanjem i svojim radom kroz dugi niz godina naša je odgojna i obrazovna ustanova bila i ostala značajna u životu grada Ogulina. Mislim na generacije učenika koji su završivši gimnaziju krenuli u život i postali priznati stručnjaci u svojim zvanjima, umjetnici, vrijedni građani Hrvatske i svijeta.
Genau. Man zählt mit den Süßen. Komm hinaus. 1, 2, 3.